Nakon što je manifestacija Dani lovstva Brodsko-posavske županije privukla veliko zanimanje posjetitelja, organizatori su sada ispunili i željeni humanitarni karakter. Naime, izvršni odbor Županijskog lovačkog saveza odlučio je da se sav prihod od prodaje čobanca i monografije usmjeri prema osnovnoj školi Milan Amruš. Umjesto u crvenim, lovci su ipak stigli u svojim prepoznatljivim zelenim odjelima, ali što je djeci najvažnije, s poklonima u rukama. U skladu sa tom odlukom mi smo danas i u dogovoru naravno sa ravnateljicom škole za potrebe ove škole kupili dva laptopa i jedan printer da djeca i djelatnici škole imaju s čime se služiti, da poboljšamo i uvjete rada u ovoj školi i da evo, svojim nekakvim malom pomoći, svojim humanitarnim darom pripomognemo i ovoj školi. Naravno, nadamo se da i ovo predbožićno vrijeme malo djecu možemo i obradovati sa ovim poklonima koje u ime 2000 lovaca Brodsko-posavske županije poklanjamo. Pokloni su u ova teška vremena zasigurno stigli na pravo mjesto. Mi smo jako zadovoljni i sretni što je Lovački savez izabrao baš našu školu da nam donira ova računala koja će zasigurno poboljšati kvalitetu rada u našoj školi. Naši učenici se služe već računalima, naravno da ih nemamo dovoljno, nikad nije dovoljno. Evo, ovo ćemo zaista staviti u učionice kako bi naši učenici mogli steći osnovna znanja o informatici i služiti se računalima, a i učiti evo na takav način. Prije nego su se posvetili radu na novim laptopima, domaćini su zahvalili na vrijednom poklonu kako to najbolje znaju, a i kako je najprikladnije u ovo vrijeme, malim blagdanskim programom uz pjesmu i ples u božićnom duhu.